svojom ćete se postojanošću spasiti. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Draga braćo i sestre u Hristu, jedan od najvećih umova u povijesti čovječanstva, Aurelije Augustin, poznati kao Sveti Augustin, koji je prvi dio života živio daleko od Boga, ali se obratio i postao svetac. Izrekao je i napisao u svojim ispovijestima jednu rečenicu koja se često citira, a izražava veliku istinu o svima nama. A ona glasi: za sebe si nas, Bože, stvorio i nemirno je srce naše dok se ne smiri u tebi. Evo, svi možemo potvrditi istinitost ove rečenice. Ono što je lijepo rekao i naš pjesnik Preradović, ljudskom srcu uvijek nešto treba. Nikad posve zadovoljno nije. Bilo šta da postigne, odmah 100 novih želja. Zašto je to tako? Pa upravo radi onoga što je rekao Augustin, samo nas Bog može do kraja zadovoljiti, naše to nemirno srce, jer nas je On stvorio na svoju sliku. Udahnuo nam besmrtni duh koji je nositelj naše osobnosti. Po tome besmrtnom duhu koji nam Bog izravno u času začeća daje ili stvara, mi smo neuništivi. To je temeljna istina o čovjeku. Jednom kad sam počeo živjeti, ja sam neuništiv. Samo ćemo promijeniti način življenja. Ovdje na zemlji smo kao duhovno tjelesna bića. Smrt razara tijelo, ali duša preživljava, a u vjeri znamo da će i tijelo biti proslavljeno i bit ćemo onda u vječnosti s Bogom. I tek tada će srce biti potpuno smireno, jer će gledati Boga, ono za čim sada čeznemo. Evo, inače, živeći u ovome svijetu, mi smo u opasnosti da nas život nekako odvede na krive strane, da smo previše zarobljeni svojim poslovima, brigama, tjeskobama i zaboravljamo ono najvažnije. Ja sam ljubljeno dijete Božje. Nebo je moja domovina. Ovdje smo na zemlji privremeno. Zemlja nema sve što nam treba. Siti smo prolaznoga. Sve što čovjek sakupi, i znanje, i moć, i slavu, i bogatstvo, kad ga Bog pozove k sebi, mora ostaviti ovdje na zemlji. A sa sobom nosimo ono što smo izgradili u sebi, svojoj duši. Drugim riječima, ono što smo postigli u vjeri, nadi i ljubavi. Eto, čovjek se najviše ostvaruje po tim kvalitetama i sposobnostima koje ima kao i duhovno biće. Po vjeri, nadi i ljubavi. I ako čovjek u ovom životu za sve te darove koje dobije od Boga i sposobnost da razum traži i nađe istinu, da ima slobodnu volju da se odlučuje, ako za sve ovo što vidi i nadahnuća koja Bogu savjesti svakom čovjeku upućuje, ako ne postane vjernik, to je promašen život. Može imati silno veliku karijeru i uspjeh u poslu i moć i bogatstvo, ali ako nije istinski povjerovao, ako nije pouzdanje svoje stavio u Boga i ako nije razvio autentičnu ljubav prema Bogu i prema bližnjemu, njegov je život promašen. Jer treba će jednom stati pred Boga i pred njegov sud. Čuli smo u prvom čitanju za kralja šta mu se dogodilo. Vidio je ruku kako piše po zidu čudan tekst, mene tekel parsin.
Evo, čovjek Božji Danijel objasnio mu je šta to znači. Stavljen si na vagu i našao si se prelagan. Tvome upravljanju je došao kraj. Svima će nama, braćo i sestre, jednog dana doći kraj ovog zemaljskog života, jer nismo stvoreni za zemlju da ovdje vječno budemo, nego da privremeno boravimo, ali je to silno važno vrijeme da u njemu upoznamo Boga, da ga zavolimo, ostvarimo sebe na način, kao što malo prije rekao, čovjek se najviše ostvaruje kad aktivira svoju vjeru, nadu i ljubav. Evo, ovaj kralj je stavljen na vagu i nađen je prelagan. Život kako je živio, misleći na sebe, svoju čast, slavu i bogatstvo, to ne vrijedi pred Bogom. Promašen mu je život, prelagan je nađen. Eto, želio bi da na početku ove duhovne obnove uistinu shvatimo i još dublje povjerujemo u tu temeljnu istinu. Od Boga dolazi, On me je stvorio za sebe i da se ne damo izgubiti ili zarobiti od duha ovog svijeta, od raznih sila i demonske i ljudske zloće koje bi nas željeli udaljiti od Boga, nego želimo sačuvati tu slobodu duše, u njoj se opredijeliti za Boga, za ljubav, imati istinsku vjeru u Boga kome ništa nije nemoguće. Neko je lijepo i mudro rekao da ovaj svijet, ovaj život provedemo uglavnom više manje, recimo 90 godina. U majčinoj utrobi provedemo 9 mjeseci, spremajući se za život o kojem ništa ne znamo. Međutim, to ne znači da tog života nema. Ali je važno da u tom razdoblju od 9 mjeseci se formiraju svi organi da dijete mogne normalno živjeti samostalno kad se rodi. A i živi od 90 godina, ne živi, to je samo bljesak munje u usporedbi sa vječnošću koja nema kraja. Mi smo vječni po svojoj naravi, neuništivi, ali ta vječnost može biti u svjetlu, u ljubavi, u radosti s Bogom, ili može biti u prokletstvu, u velikim nevoljama i tjeskovama. Jer čovjek je biće koje je i odgovorno za život koji mu je Bog dao. Evo, to što mi nemamo iskustva i ne vidimo taj drugi svijet, ne znači da ga nema. Kao što i dijete nije znalo ništa o životu koji ga čeka, ali je se trebalo pripremiti za taj život. Evo, i nama je Bog darovao ovaj život da se pripremimo za onaj život koji nas čeka u vječnosti. I ponavljam, kako se mi to pripravljamo, tako da ostvarujemo svoje najvažnije sposobnosti koje imamo kao ljudska bića, razumna i slobodna, a to su vjera, nada i ljubav. Eto, o tome ću još nešto reći i u predavanju, a sad bi samo želio jednim primjerom pokazati da je za vjeru jako važno imati pravu sliku Boga. Mi imamo zbog raznih utjecaja i roditelja i krivih poruka, mnogi nose krive ili iskrivljene slike Boga. Bog koji strogi sudac, koji kažnjava za sitnice, baca u pakao, ili Bog trgovački s kojima trebate pogađati. To su iskrivljene ili krive slike Boga. Pravu je Isus Krist navijestio. Bog je naš dobri Otac, sve učinio za svoju djecu da budu spašena i sretna u vječnosti. Evo, u jednom predgrađu Venecije, u jednoj trokatnici izbio je ujutro rano požar i brzo su došli susjedi, pomogli ljude evakuirati, a onda, kad su već ovi izašli, začuje se na balkonu drugoga kata, dječak viče u pomoć.
Nisu mu mogli doći kroz kuću jer su drvene stepenice izgorjele, nego su dolje ispod prostrali deke iz spužve i govorili mu skoči dolje dok te nije plamen zahvatio. Ali on nije se usudio skočiti, nije ni vidio da dima i dalje je plakao i zvao u pomoć. U međuvremenu dolazi čovjek i pita što se to događa s mojom kućom. Kad je čuo glas i plač dječaka, rekao je, pa to je moj sin Marko. I stao je ispod balkona i rekao, sine Marko, što prije skoči dolje da te plamen ne proguta. A on je njemu rekao, ali tata, ne vidim ništa, strah me. Ništa, zato ovdje je tvoj tata koji će te dočekati na rukama. I mali Marko je učinio skok vjere, onaj dim je skočio i bio je spašen. Kad su ga dozivali drugi glasovi koje nije poznavao, nije se usudio skočiti. Ali kad je prepoznao glas svoga oca, očito da su bili dobri odnosi i povjerenja i ljubavi, evo mali je Marko učinio skok vjere i bio je spašen. Evo i mi ćemo u životu morati nekad malo činiti i te skokove vjere. Kad nam sve prolazi i propada, ipak vjerovati ima netko koji je svemoćan, kome voli. Nek dođu najteže dijagnoze, neizlječive bolesti, ima netko iznad svega toga. Evo ja mogu i svoje osobno iskustvo kad je bio onaj potres u Petrinji. Bio sam tamo u staroj jednoj kući, u tom staračkom domu našem, na drugom katu i kada je 12.19 zatreslo se, pola metra od mene, 2 su dimnjaka pala, Bog me sačuvao, ali mi je tada prostrujila kroz glavu misao, nije se ova zemlja otela Bogu pa luduje kako hoće. Sve je u Božjim rukama, ne boj se. Bog ima moju sudbinu u svojim rukama. I zato ne treba se bojati ni najgore dijagnoze i najgore kraha, katastrofe, jer zadnju riječ ima Bog. On je svemoćan i on nas neizmjerno ljubi. Evo te istine neka zažive u nama da mognemo ići mirno kroz ovaj život i biti, kao što kaže Viktor Hugo, budi kao ptica koja skokom sjeda na suho drvo. Premda grančica se lomi, ptica pjeva jer zna da ima krila. Eto, ta krila su naša vjera u Boga koji nas neizmjerno ljubi. Amen. Obratimo se sada svojom molitvom Bogu Otcu našem.